Dobra večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Ovdje u Sjedinjenim Državama danas bilježimo važne diplomatske aktivnosti, no prije svega Sjedinjene Države čestitale su Sloveniji na ratificiranju sporazuma o graničnoj arbitraži s Hrvatskom. By cementing this agreement, the people of Slovenia have helped. Usvajajući sporazum, narod Slovenije pomogao da se cijela regija približi puno evropskoj integraciji. Čestitamo čelnicima i vladama Hrvatske i Slovenije na odluci da razriješe međusobne razlike te prihvate arbitraciju u duhu dobrosusjedskih odnosa. Kazao je glasnogovornik državnog tajništva Philip J. Crowley, naglasivši da je američka državna tajnica Hillary Clinton u posebnom priopćenju izrazila uvjerenje da je arbitražni sporazum dobar za Sloveniju, dobar za Hrvatsku i dobar za cijelu regiju. Istovremeno, u intervju zamjenika američke državne tajnice Jamesa Steinberga Glasu Amerike, također su pozdravljeni rezultati slovenskog referenduma te istaknuta važnost tog događaja za ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Govoreći o Bosni i Hercegovini, gospodin Steinberg je rekao da Srbija sada ima vrlo pozitivnu ulogu u rješavanju problema u Bosni i Hercegovini, ali isto tako i Hrvatska, koja je, kako je istaknuo, važan glas u regiji. And I've been grateful to the prime minister. She's also zahvala se hrvatskoj premijerki. Ona ima vrlo konstruktivnu ulogu ohrabrujući bosansko-hercegovačke Hrvate da se uključe u procese u Bosni i Hercegovini. Bio je to zamjenik američke državne tajnice James Steinberg u intervju za Glas Amerike. Agencija Reuters objavila intervju s hrvatskim predsjednikom Ivom Josipovićem o temi poboljšavanja odnosa u regiji, uključujući i ovo tjedno potpisivanje sporazuma o vojnoj suradnji Republike Hrvatske i Srbije. Hrvatski čelnik osvrnuo se na kritike koje su mu upućene zbog izjava koje je dao tijekom posjeta Bosni i Hercegovini i sastanaka sa srbijanskim predsjednikom Borisom Tadićem. Vidjeli ste da je bilo naravno pokušaja da se ta, recimo tako, misija diskreditira. Međutim, podrška koju uživam u javnosti zato što je učinjeno u Bosni i Hercegovini toliko uvjerljiva da mislim da je sasvim jasno da oponenti suradnje, mira, jedne politike razumijevanja i prijateljstva nemaju puno izgleda. Predsjednik Josipović osvrnuo se i na napore Hrvatske za ulazak u Europsku uniju. Hrvatski čelnik rekao je da je optimist po pitanju hrvatskog članstva te vjeruje da će Hrvatska na zadovoljavajući način ispuniti sve uvjete. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda danas treba glasovati o novim strožim sankcijama protiv Irana. U Bijeloj kući predsjednik Obama prima palestinskog čelnika Mahmuda Abasa. Mi u nastavku emisije pak govorimo o američkim stranačkim izborima koji su protekli u znaku žena. U Arkansasu demokratska senatorica Blanche Lincoln, koja je imala podršku predsjednika Obame, ipak je uspjela poraziti svog stranačkog suparnika te je izborila nadmetanje za treći senatorski mandat u studenome. U Južnoj Karolini, navodi o preljubu, nisu naškodili republikanki Nikki Haley u utrci za guvernerku. Ona će međutim ipak morati u drugi krug jer nije dobila dovoljno glasova za izravnu pobjedu. Pristaše konzervativnog pokreta Tea Party u Nevadi pogurali su Sharon Engel do osvajanja republikanske nominacije za senatsko mjesto te savezne države. U tim izborima odmjerit će snage s čelnikom demokrata u senatu Harryem Reidom u studenom. U Kaliforniji pobjedu na republikanskim izborima odnijele su dvije žene. Bivša direktorica Hewlett-Packarda Carly Fiorina dobila je priliku za izborno nadmetanje s demokratskom senatoricom Barbarom Boxer. Za guvernerku će se pak nadmetati bivša direktorica internet kompanije eBay Meg Whitman. Analitičari kažu da je pouka ovih izbora, demokrati i republikanci na položajima čuvajte se, građani žele nova lica u politici. Los Angeles Lakersi sjajnom su igrom u trećem susretu finala play-offa sladali Celticse u Bostonu rezultatom 91-84, čime su poveli s 2-1. Naslov prvaka ostaje momčad koja prva skupi 4 pobjede. Kobe Bryant bio je najbolji na terenu s 29 koševa, a završnicu je sjajnom igrom obilježio Derek Fisher s 11 poena u posljednjoj četvrtini. To je sve što smo vam pripremili za večeras. Još da vas podsjetimo, možete nas gledati ponovno sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Doviđenja!